Dobrodošli u moj svijet projekata. Ovog puta ću pokazati što sam radila sa svojom djecom. Djevojčica mi ima 4,5 godine, a sin mi ima 2,5 godine. Evo, ovo je znači primjer, pošto nam se bliži Uskrs. Ovo smo se malo igrali. Znači, od svega što nam je potrebno, to su vam role papira od WC-a, jel? Tako. Koje smo znači bojali ovako sa bijelom akrilnom bojom. Znači treba nam kis, treba nam boja, treba nam ovako, kupila sam u trgovini ove kao oči koje imaju dolje naljepnicu s koju odljepite i poljepite, jel, nakon ovog kad se oboja i kad se osuši. Ovo su vam kao žice dugačke, pokazat ću vam poslije, koje sam izrezala za brčiće koje će biti kod zeke. Izrezala sam od malo jače kartona u obliku ušiju, onako oblik ušiju. Ovo koristila sam kolaž papir u boji za uši također. Ova pinceta koristi mi za ove oči koje sam lijepila znači gore na ovo kad nam se posušilo, jer ima iza ljepljivo to da mogu lakše odlijepiti. Zatim imam ovo ljepilo, ono dječje, da se mogu zalijepiti te uši od kolaž papira na ovaj karton. Trebaju mi također škare, flomaster da im crtamo znači usta. Treba nam ovaj pištolj na vruće ljepilo. To znači radim ja, ne rade djeca jer je opasno i vrela. I znači uzmemo ovu jednu. I red nam je obojamo. Kada smo obojali i čekamo da se suši, uzimamo ovaj kartončić u obliku uha, ovo ljepilo, to znači rade djeca. Polijepimo ovaj kolaž papir koji smo izrezali u obliku uha i ostavimo malo da se posuši. Tako. Nakon toga ostavimo da se suši. Ovo kad nam se osušilo, znači uzmemo ovako ove oči i polijepimo znači gdje želimo. Se ljepilo malo ugrijalo, polijepimo kao što sam rekla ovdje malo. I polijepimo ovako uho, pritisnite malo, nemojte jako da se ne bi opekli. Također sada lijepimo i brčiće. Tako. I polijepimo znači onu žicu. I sada čekamo da se to suši. Što se osušilo, sada uzimamo i crtamo usta. Poslije kada se to osuši, još do kraja, ovdje ćemo nalijepiti mali nosić, šareni, znači u boji koji želite. Evo ga, to je to. Nadam se da će vam se svidjeti i da ćete vi probati raditi to sa svojom djecom.